kada razbojnici opljačkaju banku, oni se zovu banda. Dakle, banda je opljačkala Hrvatsku. Da, banda. U doba najveće energetske krize, koja je povezana sa nepomnjivom u zadnjoj dekadi visinom inflacije, umjesto da dio od ukupno 2,5 milijarde kuna, dakle milijarda kuna koje je banda opljačkala, plus milijarda i pol dobiti INE u prvom kvartalu, da taj novac služi kao pomoć kućanstvima u Hrvatskoj, dakle koji su najviše ugroženi energetskom krizom, najviše ugroženi inflacijom, umjesto da ta domaćinstva dobe od države 1000 kuna, da, to vam je taj iznos na milijon ljudi koji su izravno ugroženi bilo inflacijom, bilo energetskom krizom. Dakle, to su umirovljenici, to su ljudi sa ispod prosječnim primanjima. Dakle, banda je taj novac opljačkala i stavila na neke posebne račune. Ne znam da li možete zamisliti da je tih skoro milijardu kuna, to im je 2% ukupne novčane mase u Hrvatskoj. Dakle, on je M1 agregat. Dakle, to je neviđena pljačka, dakle, u povijesti Hrvatske. Neviđena pljačka. A gospodin premijer, čovjek koji se hvali istančanim ticalima, radarom, koji prepoznaje, dakle, kriminal, koji prepoznaje sve, mislim da su mu ti radari, ta ticala, zapravo jedna mlohava ćuna. Zato ja mislim i vrijeme za izbore.